Pa ja ne znam koju ste vi anketu gledali, dakle i... Ta... Se možete sa još neke strane. Rekli ste upravo da nema nikakve šanse, dakle, tako da pitanje je tendenciozno, a anketa je također tendenciozna. Dakle, ta ista anketa prije prošlih izbora, tri dana prije izbora nam je davala 4 mandata, znate koliko smo dobili? Dvostruko više, a mogli smo dobiti 10. Tako da se ne zamaramo anketama, pazite, ovdje će Miro Bulj i ova ekipa pomesti u 9. izbornoj jedinici, to ćete vidjeti, a ja vidim kakve su reakcije ljudi. Ne vjerujem anketama, znam koji ih plaća, koji skrcava novac, a čak i takve plaćene nam daju 9 mandata. Dakle, jedna smo od rijetkih opcija koja u tim anketama dobiva više nego prije 4 godine. Vidjet ćete rezultate, a to hoćemo li mi biti ili nećemo biti presudni, to će odlučiti hrvatski građani, hrvatski narod, a ne Agar Begić, ne Ipsos Puls, ne Promocija Plus i ne ankete kojima HDZ, SDP i ostali skrcavaju. Dobro, sada